Održana sjednica vijeća općine Brdovec, donesen proračun za 2018. godinu. U Pouzu održan preventivni program Dan kao san, namijenjen zaštiti osoba treće životne dobi. Umjetnici pokazali veliko srce. Organizirana humanitarna aukcija slika za najpotrebitiju djecu brdovečkog kraja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vijesti televizije Zapad. Općina Brdovec na sjednici općinskog vijeća donijela je proračun općine za narednu 2018. godinu. Uz tu točku raspravljalo se o projektu izgradnje reciklažnog dvorišta kao i rješavanju problema farme Jurkas. Uz samo jednog vijećnika protiv, općina Brdovec usvojila je na sjednici općinskog vijeća proračun za 2018. godinu. Među najvažnijim projektima za sljedeću godinu, načelnik je istaknuo izgradnju Anićeve i ulice Paula Beluhana, potpunu rekonstrukciju ceste 225, nastavak izgradnje kanalizacije, spomenik hrvatskim braniteljima, reciklažno dvorište te uvođenje LED rasvjete. I ovaj je stvarno jako dobar, razvojan, prije svega mladi, zadovoljavanje potrebe mladih, onih srednjih skupina, umirovljenika, kudova, klubova, sve smo stvarno pokušali zadovoljiti koliko je to moguće u ovim financijskim sredstvima, ali najvažnije je da radimo i dalje. Da gradimo infrastrukturu, ono što je najvažnije, to je ono što smo rekli. Želimo jedan sretan Brdovec, općinu zadovoljnih ljudi koji zadovoljavaju sve svoje društvene i javne potrebe. Na projektu reciklažnog dvorišta u Brdovcu radi se već nekoliko godina. Ono je isprojektirano te za njega kupljeno zemljište, a načelnik se nada da će se njegovom izgradnjom smanjiti odlaganje otpada na zelene otoke koji tamo ne pripada. I onda smo napravili projekte, građevinsku dozvolu, kandidirali prema Fondu za zaštitu okoliša, dobili i potpisali ugovor o tome da nas oni isfinanciraju sa 1.900.000 kuna. Mi ćemo trebati dodati još 300-400.000 kuna i napraviti reciklažno dvorište. To je važno zbog toga što evo više ove zelene otoci, nadam se, neće biti smetlišta kao što sad jesu smetlišta, da će ljudi sve moći odložiti na reciklažno dvorište i to je onaj zalog za budućnost i stvari gradnje budućnosti ovoga područja. Na sjednici se ponovno raspravljalo o rješavanju problema farme Jurkas, odnosno mogućem rješenju kroz modernizaciju farme na postojećoj lokaciji ili o preseljenju farme na novu lokaciju. Kad govorimo o iseljenju, govorili smo to dvije lokacije, ona zemljište Plive ili neku drugu lokaciju koju predlažemo tamo između Drenja i Ključa, ispod Ključa. Mislim da je to jedna dobra ova lokacija, da je to nešto za budućnost važno, gdje bi gospodin Jurkas imao svoju zemlju, napravio farmu uz pomoć sredstava Europske unije, što će općina pomoći. Ali mislim da se uz dogovor između mještana, između gospodina Jurkasa i investiciju da sve srediti. Ako se nađe neka druga lokacija koja bude njemu prihvatljiva, naravno da ćemo podržati tu lokaciju. Konačna odluka po toj točki nije donesena, kako bi se kroz daljnju raspravu pronašlo što kvalitetnije rješenje s kojim bi sve strane bile zadovoljne. U Pučkom otvorenom učilištu održan je preventivni program policije naziva Dan kao san. Interaktivnom prezentacijom Gdje vam je novčanik te izvedbom predstave Prevareni u kojoj su sudjelovali poznati hrvatski glumci, prikazane su stvarne situacije činjenja kaznenih djela na štetu osoba treće životne dobi te učinkoviti načini samozaštite. Osobe starije od 60 godina u oko 18% slučajeva bile su žrtve gospodarskog i imovinskog kriminaliteta i zato spadaju u posebno ranjivu skupinu građana. Kako bi podigli svijest o raznim opasnostima koje svakodnevno vrebaju, policija je pokrenula preventivni program Dan kao san. Predstavom i interaktivnom prezentacijom policija je ukazala na najčešće oblike prijevare te načine kako se zaštititi. E, jako super, stvarno je super i svaki se može naći u toj nekakvoj okolini džepora, stvarno. Primjer, ja sam isto doživjela da sam pustila u kuću jedne prevarante koji su mi isto malo karticu spraznili, ali to je škola, još je ovo tako opomena kako je lako doći do toga. Prevaranti su, ističu iz policije, vrlo snalažljivi i dobri glumci, pa lako prilaze starijim građanima. Zato je vrlo važno ukazati na najčešće oblike prijevare, jer edukacija je najbolja prevencija. Znači, počinitelji kaznenih djela vrlo često koriste dobru namjernost i želju starijih osoba da se pomogne, a posebice usamljenost određenih starijih osoba i prikazuju im se kao osobe koje žele izaći susret pomoći. Bitno je znati da u tom dijelu
su te populacije, znači naše osobe starije životne dobi, izrazito ugrožene u smislu prevaranata koje nastupaju s pozicije da žele se domoći određenih sredstava iskorištavajući bespomoćnost, lakomislenost. I ovo je bio praktičan primjer kako se samozaštitno ponašati u tom dijelu. Inače, ovaj se program policije pokazao jednim od najboljih u Europi kada je riječ o zaštiti osoba treće životne dobi. Kvaliteta pokazana i dokazana je na međunarodnoj razini. Europska mreža za prevenciju kriminaliteta prethodne godine u natječaju svih zemalja Europske unije na temu prevencija kriminaliteta na štetu starijih osoba ovaj projekt je ocijenila trećim mjestom. I Hrvatska policija je nagrađena za taj projekt. Prijevare su u zaprešičkom kraju rijetke, no zabrinjavajuća je tendencija, a kad se dogodi, najčešća materijalna šteta je od 15 do 100 tisuća kuna. Međunarodni sajam investicijskih projekata REXPO tijekom jučerašnjeg i današnjeg dana okupio je brojne projektante, arhitekte, developere, fondove te ostale zainteresirane za investicijske fondove. Ovaj međunarodni sajam investicijskih projekata koji se u Zagrebu održao šestu godinu zaredom na oko 2500 četvornih metara izložbenog i konferencijskog prostora okupio je domaće i strane ulagače te predstavio najbolje investicijske fondove u regiji. Što se tiče investicija, situacija je zaista iz godine u godinu sve bolja. Mi kad smo krenuli 2012. kao što svi znaju, nije baš bilo bajno i rijetko ko je u biti vjerovao da će REXPO opstati. Danas se možemo pohvaliti da je preko nekoliko projekata započeto na REXPO, ali i realizirano kroz godine. Jedan od svakako od primjera je Aquapark Zelina koji je kao ideja i nastao i razvija se ovdje upravo na REXPO. Umjetnici našeg kraja još jednom su pokazali veliko srce. Umjetnička djela nastala na 4 likovne kolonije stavljena su na humanitarnu aukciju u svrhu prikupljanja novca za najpotrebitiju djecu brdovečkog kraja. U akciji sudjeluju osnovna škola Pavao Belas, osnovna škola Ivane Brlić-Mažuranić te osnovna škola Ivana Perkovca. Veliki broj umjetnika donirao je svoja umjetnička djela kako bi pomogla djeci našeg kraja. Radovi koji su rezultat čak 4 likovne kolonije izloženi su u osnovnoj školi Pavao Belas na humanitarnoj aukciji. Već imamo 60 radova skupljeno na 4 kolonije. 4 kolonije unazad i dali smo oko 30 radova plus 4 skulpture na prodaju da bi pomogli napokon ovom kraju brdovečkom na pravi način. U projekt su uključene 3 škole, a sav prikupljen novac uložit će se u terensku nastavu. Nama je u interesu da što više učenici idu u izvanškolske aktivnosti, da idu izvan škole, u kina, u kazališta, nije to samo izlet, to su uvijek terenske nastave prije svega. Kako god tko mislio što god rekao na to, mi znamo što je to, mi se dobro za to pripremamo i onda nam je jako žao kad primijetimo da postoje učenici koji nažalost ne mogu sudjelovati u tim terenskim nastavama, mi nađemo načina, daleko toga da ne nađemo. Ravnatelji vjeruju kako će ova gesta njihovim učenicima puno značiti. Vjerujte mi da će svaka kuna dobro doći, da se pomogne, pogotovo vrijeme darivanja onoj djeci koja su najugroženija. A znate što, možda čak i manje važno koliko će se točno novaca skupiti, nego eto, neka ta, ja bih to usudio se reći, kap dobrote, pa vjerujem da će biti nešto i novaca, jel? Umjetnici i donatori još jednom su pokazali veliko srce i svojim trudom uljepšali blagdansko razdoblje djeci brdovečkog kraja. Centar za mladež Zaprešić i ove godine provodi projekt Naučimo roditelje. Projekt je usmjeren na edukaciju i pružanje podrške roditeljima s idejom poticanja što kvalitetnijeg i odgovornijeg roditeljstva. Ove godine poseban naglasak stavljen je na podršku roditeljima djece s teškoćama u razvoju. Cilj ovog projekta je pomoć i podrška roditeljima, da se roditelji i cijele obitelji osnaže, da se ojačaju njihove kompetencije. Mi smo ove godine namjerno išli baš na osnaživanje, ne toliko na samu edukaciju, jer nam se pokazalo da zaista te grupe podrške i savjetovanja imaju bolje učinke nego same edukacije. Tako da ove godine idu bez edukacije, ali dali smo naglasak grupama podrške i
savjetovanju. Evo, pozivam sve roditelje koji se nalaze u bilo kakvom izazovu roditeljstva da se prijave, jave, dat ćemo im uslugu. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sljedeći ponedjeljak u 17.30, a do tada želimo vam ugodan vikend i doviđenja.